druga iz HDZ-a, unutar HDZ-a, da je očito bilo tu zataškavanja i sličnih stvari. Dakle, HDZ apsolutno nema sreće sa političkim tajnicima, osobito zadnjih nekoliko godina. Sjetite se Kuščevića, on je bio politički tajnik. Sjetite se gdje on sada, sjetite se što je napravio, sjetite se kako je branio. Jutro sam rekao na jednoj televiziji, kao da sam bio prorok, da će tako završiti Ante Sanader. Dakle, mi naprosto moramo, radi odgovornosti, reći, gledajte, maknete gospodina Sanadera, idemo ga razrešiti, stavite nikoga drugoga, to je vaše diskretsko pravo, ali mi mislimo da to časno mjesto, ovaj čas treba pripadati nekome drugome iz HDZ-a.